Izgradnja sveučilišnog kampusa počinje sa prvim objektom koji je vezan za smještaj studenata i prehranu studenata sveučilišta u Zadru u našem novom kampusu. Doprinosi takvog projekta su izuzetno veliki. Prvo je riječ o povećanju studentskog standarda, zatim povećanju sveučilišnog standarda, kvalitete studija na sveučilištu u Zadru, realizacije internacionalizacije na sveučilištu u Zadru, a u ostalome i ljepoti grada Zadra. Europski fondovi mijenjaju Hrvatsku, europski fondovi mijenjaju županije, europski fondovi mijenjaju znanost i visoko obrazovanje. Europski fondovi pružaju bolju priliku našim studentima za kvalitetu studiranja, internacionaliziraju naše studijske programe i dižu kvalitetu usluga koje studenti dobivaju. Početak izgradnje studentskog doma i velika je stvar za studente jer će oni moći kroz cijelu godinu i bit će konstantno na sveučilištu i nakon kada se izgradi knjižnica i STEM centar bit će puno veći osjećaj samog sveučilišta za studente i oni će puno više moći sudjelovati u samom radu sveučilišta i imat će puno bolji osjećaj za rad na sveučilištu. I'm really pleased to be here today for this groundbreaking ceremony because in fact I was involved right at the beginning and that was where I first met Tamara Glusic. She was the most enthusiastic participant I think that we ever had and she went away really keen to submit her application. Happily it was successful, so it's really a great pleasure to see this project actually now taking shape. Ulaskom u realizaciju ovog projekta pokazali smo duboku svijest da možemo koristiti europske fondove jer je Hrvatska zemlja članica Europske unije. Naš entuzijazam od danas postaje još veći u izgradnji sveučilišne infrastrukture nakon ovog prvog objekta.